ministra Paladina, kada će očekujete njegovu smjenu, malo bi smo čuli Grmoju koji kaže da nije ni siguran da će to biti u neko dogledno vrijeme, ali nije da baš to je u redu kandidati koji bi na tu poziciju. Kada je Paladina dolazio, sjećamo se koliki je cirkus bio u traženju osobe koja će zamijeniti uskočkog optuženika Horvata. Tog posla se nije htio prihvatiti nitko i onda su pronašli rješenje u osobi koja je s jedne strane bilo upitno imali uopće sposobnosti za obavljati taj posao, a s druge strane pratile su ga brojne afere, zbog kojeg se i njime bave policija, državno odvjetništvo i tako dalje. Dakle, to je bila situacija prije manje od godinu dana. Ironična situacija druga je da odlaskom Paladine on će otići. Na ovaj ili onaj način Paladina će otići. Odlaskom Paladine, broj ministara koji su otišli iz vlade u zadnje 2 godine će se izjednačiti sa brojem kuća koje su izgrađene na Baniji. 6 ministara, 6 kuća. I to je realnost. Odlazak Paladine je nužnost, jer čovjek naprosto nije napravio ništa. Ali mi ne možemo dopustiti da se ovo pretvori samo isključivo jedino u priču o Paladini. Jer kao što ni Horvat nije radio svoj posao, kao što ni Vanđelić nije napravio Bog zna što, tako neće napraviti ni netko ko će doći na Paladinino mjesto, a zbog onog koji je na čelu te priče. Čak i danas čitamo u medijima da je Paladina imao nekakve prijedloge. Niko ih nije vidio osim Plenkovića koji ih je zaustavio. Tako je i reforma zdravstva stajala u njegovoj ladici. Kočničar za sve kvalitetne procese u Hrvatskoj koji bi ovu zemlju trebali unaprijediti je imenom i prezimenom Andrej Plenković. I to je naša realnost. Zbog tog čovjeka Hrvatska stoji, tapka u mjestu i ne može se pomoći. Bilo pitanje zdravstva, bilo pitanje obnove, bilo pitanje borbe protiv inflacije. Ključna osoba je Andrej Plenković i HDZ. Koji su onda formalni koraci koje možete poduzeti? Malo prije smo, kažem, čuli Grmoju koji i dalje ostaje pri tome da se ide u opoziv, jer to automatski znači da će to biti što ranije u Saboru, a interpelacija može potrajati po 12. Ono što je sigurno je da ćemo razgovarati sa kolegama i danas smo ovdje u Saboru, sješemo, vidjet ćemo koje su nam sve opcije na stolu. Definitivno sa interpelacijom se mora ići, zato što moramo razgovarati o tome kako unaprijediti procese. Procesi ne funkcioniraju. Moramo dati i konkretne prijedloge što napraviti da oni budu bolji. Mi iz SDP-a smo neke davali. Primjerice, govorili smo o tome da tu obnovu treba staviti pod jedan krov, a ne da imamo 3 institucije koje se konstantno sukobljavaju oko toga što je čija nadležnost i ne mogu funkcionirati zajedno. Sjećate se onih medijskih prepucavanja između Vanđelića i Horvata. To je jedan od razloga zašto obnova stoji. Drugo je pitanje kuća. Prije godinu i nešto kada se raspravljalo o zadnjim izmjenama zakona o obnovi, ukazali smo da model samoobnove ne funkcionira na adekvatan način zato što su vlasnici kuća stavljeni u nepovoljniji položaj kod financiranja od drugih. Davali smo amandmane, vlada je te amandmane odbila. Danas se vraćaju na to što smo im rekli prije 1 godinu i 3 mjeseca. Ja se samo mogu zapitati koliko bi kuća bilo obnovljeno, koliko ljudi ne bi bilo u kontejnerima da su tada pokazali sluha za konkretne prijedloge koje smo davali. Dakle, interpelacija je nešto što definitivno mora ići jer mi moramo razgovarati o konkretnim problemima obnove. Što se tiče samog opoziva, razgovarat ćemo i sa drugim kolegama, vidjet ćemo da li je to u ovom trenutku nužno, ali da, na stolu je i to. Definitivno na stolu jedno i drugo. Interpelacija sigurno, što se tiče opoziva, o tome ćemo razgovarati, jer ne želimo da se obnovi priča samo prigodno krajem 12. mjeseca i krajem 3. mjeseca. Ne želimo. Želimo da prije svega vladajući, da prije svega HDZ shvati da kada već ne žele ići na prijevremene izbore koje smo tražili kada je uhićen Horvat, onda imaju obvezu nešto napraviti. A to je u ovom trenutku, kad je pitanje obnove, kako pomoći ljudima da mogu normalno i dostojanstveno živjeti. A život u kontejneru za mene niti je normalan, niti je dostojanstven. Nije normalno da ljudi moraju usred noći po hladnom, kišovitom vremenu ići u to i toj kojim je udaljen od objekta u kojem žive. To nije normalno. U 21. stoljeću, na 50 km od Zagreba, na 50 km od mjesta gdje vi i ja sada sjedimo i razgovaramo. To nije normalno. I sramota je da Plenković nije imao hrabrosti na godišnjicu potresa otići i pogledati te ljude u oči i ako ništa drugo reći im što planira napraviti da bi omogućio da mogu napokon normalno i dostojanstveno živjeti.